Dobrá. Uvođenja građanskog odgoja i obrazovanja u Zagrebačke srednje škole, programa koji se zove Škola i zajednica, moram primijetiti da se danas nešto manje ne uviđe, ali vjerujem da će ova tema itekako pobuditi interes javnosti, jer znači po prvi puta zapravo u gradu Zagrebu se uvodi ne samo program građanskog odgoja i obrazovanja, i to čak u ovom trenutku 36 srednjih škola. To je nešto što zapravo uči učenike demokracije, uči učenike kako da budu aktivni građani i ravnopravni građani ovog društva, i vjerujemo da je to zato zalog ne samo prema boljem obrazovanju i boljem osposobljavanju tih učenika, nego je ovo zalog za bolje društvo u gradu Zagrebu, a vjerujem i u Hrvatskoj, budući da ovaj program za sada niže iznimne uspjehe što se tiče interesa, ali isto tako i evaluacije, recimo nastavnika koji su prošli edukaciju, koji su iznimno uspješno i vrlo su zadovoljni samom edukacijom, tako da vjerujem da će se širiti i u drugim gradovima Hrvatske i da je ovo samo u tom smislu početak. Ovo je i dalje, iako je u 36 škola, znači i taj broj raste iz dana u dan. Tijekom pandemijskog vremena u Republici Hrvatskoj, ali i u svim drugim obrazovnim sustavima, došlo je do inflacije ocjena u smislu da su ocjene bile puno blaže, odnosno u jasnim terminima puno više. Surađuju. Na osnovu toga njihovi nastavnici ih prate i daju im određene ocjene. Za one nastavnike kojima to ulazi u normu, dakle kojima je to dopuna normi, oni kao i za druge fakultativne predmete će biti plaćeni iz centralnog obračuna plaća.